Kristina inače piše jako puno pjesama, baš duhovne poezije. Hvala. Evo jedna iz moje duhovne zbirke. Sad, je li božićna ili nije, budete sami procijeniti. Jesi li se zapitao? Jesi li se zapitao tko si? Možda netko nikome bitan, suvišan. Možda samo još jedan prolaznik što svijetom korača. Možda lutka iz izloga, umornog i optužnog lica, u odjeći jeftinog proizvođača. Tko si? Jesi li strah, samoća, bolest koja tobom vlada ili trn u oku bližnjemu? Jesi li se zapitao tko si? Možda misliš kako nikome ne značiš ništa, ali zapitaj se koliko značiš njemu. Hvala.